Terenska vježba otklanjanja posljedica u NATO EADR-CC formatu Bosna i Hercegovina 2017. godine je vježba civilnog karaktera koja se izvodi po 17. put u NATO formatu u području država članica i partnerskih zemalja i ove godine 17. vježba će biti izvedena u Bosni i Hercegovini koja je prethodila faza planiranja i organizacije. Slijedi drugi dio organizacije u maju mjesecu. Jučer je završena glavna planska konferencija, slijedi finalna planska i onda izvedbeni dio i evaluacijski dio koji će biti početkom 2018. godine u Sofiji, u Centru izvrsnosti NATO-a. Vježba jeste civilnog karaktera, ali uključuje podršku i učešće oružanih snaga Bosne i Hercegovine kao i vojnih kapaciteta država koje učestvuju u vježbi. U vježbi je najavljeno do glavne planske konferencije učešće 31 države i 10 međunarodnih organizacija, kako koje imaju sjedište u Bosni i Hercegovini, tako i one koje su sa sjedištem u drugim državama, u regiji i širi. U vježbi će biti po scenariju proigrane situacije poplava, kao što su bile 2014. godine, jer je Tuzlanski kanton bio izuzetno pogođen poplavama. Pojedinim područjima nije se moglo nikako prići snagama pomoći i podrške. Zatim zemljotres, radiološko-hemijsko-biološke situacije, akcidenti, dakle, uslijed zemljotresa i poplava, kao i brojne druge nesreće i incidenti uzrokovani ovim velikim događajima, kao što su nesreće na putu, minski incidenti i sl. Ovaj scenarij će izvesti ukupno 850 učesnika koji će biti razvrstani kroz menadžmentski dio vježbe i onaj izvedbeni izvršni. Od čega oko 500 međunarodnih učesnika i oko 350 domaćih učesnika. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je nosilac aktivnosti planiranja, organizacije, izvedbe i evaluacije vježbe, ali zajedno ovaj dio planski organizacijski biti izveden u saradnji sa entitetskim upravama civilne zaštite, sa kolegama iz Federacije Republike Srpske, iz kantona domaćina ove vježbe, kao i Brčkog distrikta. Vježba po ovom scenariju će biti izvedena, kao što je rekao, na području Tuzlanskog kantona, na 7 lokacija u gradu Tuzli, te općinama Lukovac i Živinice, kao i jedna lokacija, vrlo vjerovatno, to će biti potvrđeno do finalne planske konferencije, na području Republike Srpske u mjestu Priboj, opština Lopare. Mislim da će ovo biti jedna od vrlo kvalitetnih vježbi, s obzirom da Bosna i Hercegovina ima znanja i iskustva u planiranju organizaciji ovakvih vježbi. Nažalost, imali smo gorka iskustva kroz stvarne situacije. Dobili smo izuzetno visoke ocjene od NATO-a za ovu glavnu plansku konferenciju i oni su uvjereni da će ovo biti jedna vrlo kvalitetna vježba.